Potpredsjednica Harris susrela se s članovima kampanje u Wilmingtonu u saveznoj državi Delaware. To je rodni grad predsjednika Joea Bidena. On se još nije oporavio od COVID-a i sastanku je prisustvovao putem telefona. Ime se promijenilo na vrhu tiketa, ali misija nije nimalo. Kad se Harris počela obraćati, Biden je dao do znanja da je još prisutan. Kamala Harris osvrnula se na Donalda Trumpa u kontekstu vremena kad je bila tužiteljka i glavna državna odvjetnica. Predatori koji zlostavljaju žene, prevaranti i pljačkaši, varalice koje krše pravila u svoju korist. Tako da mi je dobro poznat tip Donalda Trumpa. Bidenova odluka da odstupi iz utrke pokrenula je talas podrške za Kamalu Harris. Podršku je izrazila većina guvernera. Neki od njih se smatraju i potencijalnim rivalima u utrci za stranačku nominaciju. Ne samo zbog njene časne službe u prošlosti, već zbog toga što je apsolutno spremna postati predsjednica. Bivša predsjedavajuća zastupničkog doma Nancy Pelosi također je pružila podršku. To je značajno budući da se ona zalagala za otvorenu konvenciju na kojoj bi se nominacija mogla osporiti. Iako je hvale dva člana kongresa još je nisu podržala. Kamala Harris prvi put se obratila nakon što je krenula u utrku za stranačku nominaciju i to kao domaćica proslave za američke sportaše u Bijeloj kući. Ostavština Joe Bidena i njegova postignuća u posljednje tri godine nemaju premca u modernoj povijesti. Iz njene predsjedničke kampanje objavljeno je da je u 24 sata prikupljen 81 milijun dolara donacija, 66% od osoba koje ranije nisu donirale. Siguran je to pokazatelj utjecaja kojeg Harris već ima unutar demokratske stranke. Lana Jašar Spahić-Knežević, Al Jazeera.